On je iza, jo. Tiho budi. Daj upali lampu. Pogotovo sad dok ne znaš di je, ili iza tebe ili ispred tebe. U svakom slučaju mogu bi biti oboje. A ne, onda ne. Daj drži svjetlo paljno. Neću držati zašto će mi nestati. Gle, on će te vjerojatno naći. Da, ali ovak ne vidiš papire. Kak ti je ovak zaljepljeno za drvo? Nije. Zakaj ne bi bilo? Zato kaj neki kreten bi samo ovak hodao sa žaruljom i našo bio. Aha, a ti želiš biti kreten bez žarulje, koji ju neće počeo. Bravo. Tunel. Tunel, to je to. Mr. Slenderman. Gle lijevo, pazi sad bi tu lijevo mogu stati, frajat, kroz tunel. Gle tunel. Ne. Hoćeš da ja igram? Zašto? Tako, hoćeš ne? Neću, ti iš potrošiti ovu žarulju. Što je ovo? Daj zabušu. Ču kretena, retardiranog, sad ne znam jesam se okrenuo ili sam nastavio ravno ići. Ok, gdje sam palite? Oooo, wow. Tu bi jedan mogu biti. Od s desne strane. Je li ovo tu papir da li ne? To je hrđa. Daj zabri da špok svojeg. O bože. Misliš u igri ili? Ne, tu igra. Tu smo pokupili, jel? Pa kako sam na početak uspio doći? Trk. Vidiš da je ispred mene. Da sam kak? Da je ispred tebe bi ga vidio. Ništa ću ugasiti, ovo ne treba. Viš da ti treba, sad si došao do ograde. Sad kad opet dođem dan dirnu tu nema ovo. O, ej, tu mislim da ćeš sad na kuću neću. Pogodi ko će ući unutra. Ja, da. Oh my god. Idem bez svjetla. Bez svjetla. No. U kuću. Your funeral. Desno ravno, desno izlaz. Lijevo. Lijevo izlaz. O, izlaz. Ubilo, to je to izlaz. Je, daj upali, kuš možda te tu dočeka. Desno, lijevo, ravno. Desno. Ravno. Desno. Ravno. Desno. Ravno. Brš. I ovdje smo. Kaj će biti ako te onak full slučajno zarotiram negdje i sad izgubiš put? Nisam više izgubio. Ok. Sad dođeš natrag do kuće. Neću. Dobar, daj mi jedan, evo. Kamion, to je ono mjesto gdje nismo našli papir, jel? I opet se vraćamo na početak. Da ipak pregledaj, možda je tu. Možda ga je zalijepio, onak. Pregledaj kućicu. Ma sad mi je on tu negdje čudo vidjeti, sad ću vidjeti. Sad ću vidjeti. Evo ti ga na kamionu. 3. Kaj piše? I don't wanna know. Always watches, no eyes. Nema oči, ali uvijek gleda. Koji kreten? Pa da, pa ako nema oči, znači šuma je mračna, no. I on će mene više vidjeti ako imam svjetlo upaljen, znači to vidi da je negdje svjetlo. Nego kad nemam, onda je sve mračno, onda ni mene ne vidi. Kad upalim svjetlo, onda se vidi svjetlo. Je skužio? Yes. Onda trebamo imati ugašeno svjetlo. Da. Ajde reci, kad je on mene vidio kad si imao ugašeno svjetlo? Nikad. A kad si imao upaljeno, stalno me vidio. Trčao po meni. I mislim da je ovdje ograda. Opet. Idem tu. Znaš kaj? Kaj? Ti mogu nekaj reći? Slobodno. Onako, sigurno. Slobodno. Mogu bilo kaj reći. Mislim da si se skupio u šumi. Ne mislim da nisam, ja mislim da baš znam da idem. Sad bi ti trebao pitat di? Iz
principa to neću pitat, jer se bojim tvog odgovora. Kakve ti odgovore daješ, ono... Lijevo, desno. Ljesno. Papir. Evo ga! Da sam išao desno, ne bi ga našao. Ok, sad smo na 4. Ti. Da. Sereš. Šta je ovo, ja? Od sorcerer is this. No idea, da stišam za svaki slučaj, ali ćemo imati. Ostavi. Ok. Da te podsjetim. Ono uvijek gleda, a nema oči. Ne. Tunel. Jel to slijepi tunel? Ne. Nema Ne, slijepog. ima oči, vidi. On gleda, trči, A mislim, nema slijepog tunela. Nadam se. Sad ide na kraju tunela. Gdje se pride na kraju tunela? Da se pride na početku. I sad se okreneš i... Od desno. Ravno. Ideš do ograde tak. Ozbiljno? Ne znam. Ne znam. Viš da Lapa već slabo radi. I ovo magla, to bi trebalo uopće se isključiti, baš iritantno. Daj upali to svjetlo. Put je, frajer. Ovo kuća. Ovo je neka druga kuća. Kako sam se sisao. Kako sam se sisao. Amen. Kako je naš? Mislim, kako je našao, da nije bio teleportirao se. To je Slim.